nisam pravilno čuo. Mogu. Nema se tu zapravo ništa osobito za reći. U petak su me kolege iz Sabora obavijestile da se gospodin Mladi Jastreb nalazi pred Saborom s transparentom, da vrlo vjerojatno mene čeka. Ja sam samim time izašla sam izvan one ograde, pristojno sam pristupila, pozdravila, predstavila se i pitala sam u čemu je problem. Razgovor je bio vrlo nepripravan, nesuvisao. Ne možete s nekim ljudima razgovarati sa argumentima. Ali po svemu sudeći, evo kako sam ja doživjela taj razgovor, moram što je izgovarao Mladi Jastreb zajedno sa Antom Deurom, smeta ih to što kritiziram i napadam HDZ. Dakle, nisu u pitanju niti prava branitelja, niti bilo što što sa braniteljskom populacijom ima veze, nego kritika vlasti, kritika korupcije koju HDZ provodi u vlastitoj režiji. Razgovor je završio tako da su najavili da će doći sa još većim transparentom i sa ogledalom u kojem bi cijeli svijet mogao vidjeti koliko sam velika sotona. Sotona? Sotona. Je li bilo drugi kako uvreda? Nije, nije. Ma mislim, je li bilo uvreda. Shvatila sam te riječi kao jedan politički obračun, ništa manje i ništa više od toga. A što se tiče te braniteljske populacije na koju se Mladi Jastrebu pozivao, ja doista nemam nikakvih problema da na isti način ponovno izađem ispred Sabora, ispred one ograde, dakle ne tu gdje smo zaštićeni nekakvim barijerama, staću pred njih i razgovarati o svemu što ih muči, odgovarati na sva pitanja ako ih imaju. Ali od onoga što zagovaram neću odstupiti. I doista smatram da kao što je bilo i u ratu, tako je i danas možda Hrvatska u jednom prijelomnom trenutku u kojem je i uloga braniteljske populacije presudno bitna. Na njima je zapravo da odluče uz koje će to vrijednosti stati, što će danas sutra biti sjećanje nekih novih generacija na braniteljsku populaciju. Ja doista ne bih voljela da se eto, za dobrobit svih nas, kao zajednice, kao društva, kao nacije, između braniteljske populacije i HDZ-a, HDZ-a pogotovo kakav je danas, stavlja znak jednakosti. I voljela bih da upravo oni budu ti koji će na sljedećim parlamentarnim izborima presuditi u kojem smjeru će dalje Hrvatska ići. Što je pisalo na tom transparentu? Moram priznati da nisam pročitala, imam fotografiju koju čak i kada ju povećam ne mogu vidjeti. Bila sam i ja uzbuđena, ne mogu to skrivati. I mislila sam da će i oni sami reći to što na transparentu piše, ali mislim da to nisu učinili.